saborskoj raspravi u proceduri je nova strategija kojom razgovaramo o hrvatskoj poljoprivredi, budućnosti hrvatske poljoprivrede. Danas je ovdje s nama najveći hrvatski proizvođač krumpira, češnjaka i cikorije. Dakle, čovjek koji je od jednog malog obiteljskog OPG-a danas napravio tvrtku koja ima preko 25 zaposlenih. Mi smo, to isto jedan čovjek, Mario Puškarić, vlasnik OPG-a iz Bjelovarsko-bilogorske županije. Čovjek koji govori javno, se zalaže za to da su poticaji nanijeli puno zla hrvatskoj poljoprivredi. I on će vam više govoriti o onome što mi kao HSLS želimo i smatramo da treba ući u samu strategiju kojim neke naše ideje s kojima smatramo da bi se u strategiji riješili problemi koji će u budućnosti unaprijediti hrvatsku poljoprivredu. Činjenica je da smo mi u zadnjih 10 godina upumpali u hrvatsku poljoprivredu preko 40 milijardi kuna raznih oblika poticaja, a s druge strane dogodilo nam se to da nam se poljoprivredna proizvodnja doslovce prepolovila. Smatramo da je to katastrofalno. Budimo, ako ćemo biti realni i objektivni, još za vrijeme bivše države se poljoprivreda počela smanjivati. Naravno da je došlo na ratno razdoblje gdje isto tako se nije puno moglo napraviti, ali treba biti iskreni i priznati da u ovih zadnjih 20 i nešto godina isto tako nismo napravili puno jer proizvodnja nam svake godine sve više i više pada. No nije kasno, uvijek se mogu neke stvari poboljšati, mogu se napraviti, pa i tako smo zadovoljni sa većinom stvari koje proizlaze iz ove strategije o razvoju poljoprivrede u Hrvatskoj, no s druge strane, isto tako, Mario ima nekih par prijedloga koje ćemo mi kao klub usvojiti i koje ćemo predložiti u razgovoru sa resornim ministarstvom za koje smatramo da možemo unaprijediti. Evo, Mario, izvoli. Možemo reći da je ona solidno obrađena u smislu da su u nju ugrađeni svi osnovni elementi zajedničke poljoprivredne politike Europske unije i time se vidi da smo mi čvrsto članica Europske unije i da te politike provodimo. Međutim, mi kao država imamo specifičnosti koje nema niti jedna druga članica Europske unije, a to je činjenica da je kod nas gotovo trećina poljoprivrednog zemljišta nije obrađena, zato što je godinama i prije rata i nakon rata došlo do depopulacije ruralnog prostora, mnogo od tih površina nemaju niti vlasnike, niti posjednike. Isto tako je i sa državnom poljoprivrednom zemljištu u prostoru, u područjima koja su slabije nastanjena i samim strategijom bi bilo nužno osigurati niz mjera i na s pomoću kojih bi se to zemljište stavilo u funkciju, odnosno vratilo u funkciju, jer ukoliko to ne učinimo u narednom periodu, možemo očekivati da će za 5 ili 10 godina Europska unija propisati da svo zemljište koje je već postalo praktično šumsko zemljište jer je obraslo drvećem i grmljem, jednostavno ćemo izgubiti pravo na obrađivanje tih površina, a neko drugi će prodavati svoje poljoprivredne proizvode na hrvatskom tržištu, a i neko drugi će osiguravati radna mjesta u svojim zemljama, a mi ćemo izgubiti i ono malo radnih mjesta i potencijala koje imamo u tom ruralnom prostoru. Isto tako, druga iznimno važna stvar koju je nužno definirati da li samom strategijom ili kasnije zakonskim aktima je potreba da se osigurava zakonom o nasljeđivanju da poljoprivredno zemljište može naslijediti samo jedan član obitelji jer je to na taj način regulirano u većem broju europskih zemalja jer jednostavno to osigurava da ne dolazi do daljnje smanjivanja konkurentnosti samih gospodarstava i u konačnici to je u javnom interesu. Jedna zdrava, održiva poljoprivredna proizvodnja je ključ, temelj poljoprivredne proizvodnje, prehrane, a u konačnici kasnije i industrije prehrambene u ruralnom prostoru.